Ovo je slastica za sve ljubitelje cheesecake-a i baklave. Spojila sam te dvije savršene slastice u jednu cheesecake baklavu koju definitivno morate isprobati. Ova cheesecake baklava ima sve što ja volim, hrskavost i kremoznost. Kore slažemo u kalup od 26 cm, tako da kore malo vire van. Stavljamo po 2 kore i svaku premažemo maslacem. Koru pecite od 5 do 10 minuta na 180 stupnjeva. Za posip pomiješajte šećer, orašaste plodove i maslac. Na tek pečenu koru ravnomjerno rasporedite pripremljen posip. Za fil nam treba jedna veća posuda u kojoj ćete dobro promiješati sve sastojke i smjesu izlite u kalup s korom i posipom. Pecite od 60 do 70 minuta na 180 stupnjeva. Za to vrijeme pripremimo sirup, šećer, vodu i limunov sok kuhamo dok se šećer ne otopi. Ostavimo da se potpuno ohladi i prelijemo rubove prohlađene fantastične cheesecake baklave.